održana je redovita skupština Hrvatske udruge poslodavaca podružnice Osijek koja obuhvaća 5 slavonskih županija. Direktor nacionalnog HUP-a, ujedno nekadašnji čelnik Osječke podružnice Bernard Jakelić, pohvalio je nove gospodarske mjere Vlade Republike Hrvatske, naglasivši kako su one dio paketa kojeg je još prije 3,5 godine predlagao upravo HUP. Približavanje gospodarsko-menadžerskim standardima Europske unije kada je riječ o investiranju i zapošljavanju, te paralelna borba protiv domaće birokracije koja ih koči, istaknuti su kao osnovni programski ciljevi Osječke podružnice HUP-a, inače najaktivnije u Hrvatskoj. Osječki elektrotehnički fakultet obilježava 32 godine postojanja. U sklopu raznolikog programa obilježavanja dana fakulteta danas je održana i svečana sjednica koju je nazočio velik broj visokih uzvanika. Tom su se prigodom djelatnici i studenti elektrotehničkog fakulteta pohvalili novom obnovljenom zgradom u sklopu sveučilišnog kampusa. U tih 3.500 četvornih metara svoje će studentske dane provoditi 600 studenata Zavoda za računalno i programsko inženjerstvo. Inače, kako se moglo čuti na sjednici, ETF čini 6 zavoda i 11 katedri. Na kraju sjednice najuspješnijim studentima dodijeljene su sponzorske, ali i dekanske nagrade. U Hrvatskoj se već 30 godina obilježava Međunarodni dan muzeja u svrhu promoviranja kulturne baštine i uloge muzeja u njenom očuvanju i prezentiranju. Osječka galerija likovnih umjetnosti svake se godine svojim programom i aktivnostima priključuje obilježavanju Dana muzeja. Uz besplatan ulaz na izložbe, posjetiteljima su ponuđene i besplatne ekspertize, stručna vodstva kroz aktualne postave, organizirane su bile i radionice, dok je večernji dio programa glazbeno i plesno osmišljen. S navikavanjem djece na vodu i oslobađanjem od straha od plivanja najbolje je početi u predškolskoj dobi. Tako pripremljena djeca potom vrlo lako u nižim razredima osnovne škole nauče plivati. S obzirom na to, u Osijeku se već 7 godina za redom s djecom iz svih gradskih i prigradskih vrtića rade programi navikavanja na vodu. Program je za roditelje besplatan, a najnoviji tečaj ovih je dana pri kraju i obuhvaćao je preko 700 mališana koji su s mentorima i djelatnicima Športskog školskog saveza prošli višesatni program igara i vježbi. Kriminalističkim istraživanjem policijskih službenika razriješeno je 7 teških krađa provaljivanjem i 8 krađa izvršenih na području Osijeka tijekom ove godine, pri čemu je nastala ukupna materijalna šteta od oko 72.900 kuna. Osnovano se sumnja da su provale i krađe počinili dvojica Osječana starih 23 i 25 godina te 23-godišnjak iz Budrovaca. Oni su provaljivali u šupe ulici Hrvatske Republike, Štrosmajerovoj ulici Ivana Česmičkog i na vijencu Ivana Meštrovića, iz kojih su uglavnom krali bicikle te električni alat. Bicikle su krali i sa stubišta zgrada gotovo na svim područjima Osijeka. Ukupno su ukrali 13 bicikala, a dio ukradenih predmeta je pronađen. Za sutra prognostičari najavljuju djelomice sunčano i uglavnom suho vrijeme, a samo ponegdje su mogući rijetki lokalni pljuskovi, nažalost u prvom redu u Slavoniji. Puhaće umjeren sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 8 do najviših dnevnih 18 Celzijevih stupnjeva.